Vidović, pročelnica Gradskog ureda za socijalnu zaštitu, zdravstvo, branitelje i osobe s invaliditetom. Nikolina Gotova, glasnogovornica Gradskog društva Crvenog križa Zagreb. To je zapravo izvanredan smještaj za one korisnike koje inače pretpostavljamo da nisu korisnici privremenog smještaja koje inače nudimo. Dakle, ovo je prostor kapaciteta za 15 osoba kojima se nadamo da ako zatreba će se moći doći obratiti oni beskućnici, beskućnice u gradu Zagrebu koji zapravo se smrzavaju, možda im je daleko otići u neki drugi od smještaja koji se nude i na taj način im pokušavamo omogućiti da ipak barem koju noć provedu na toplom, kad dok su ovakvi nepovoljni vremenski uvjeti. Centar će raditi koliko zatim bude, dakle centar, ovaj prostor će biti otvoren toliko dugo koliko zatim bude potrebe. Dakle, ponajprije ovisno o tome kakvi će biti vremenski uvjeti, a onda na određen način i o tome kakva će biti potreba korisnika, da li će dolaziti, u kojoj mjeri će zapravo biti njima u funkciji. Otvoren je od 19 navečer do 7 ujutro. Dakle, ovdje se nudi samo prenoćište ljudima koji se trebaju po noći skloniti od zime, odnosno ugrijati, na toplom provesti noć. Nudi se topli obrok, dobit će topli napitak i obrok, suhi obrok. A sad, opet ovisno o potrebama, vidjet ćemo na koje sve druge načine možemo pomoći nekome ko se obrati. Trudimo se biti dostupni svim kanalima komunikacije. Jasno je da postoji mala vjerojatnost da možda gledaju televiziju, možda žive u stambenim uvjetima u kojima nema struje, možda ju nemaju dostupan internet. Ja zato evo koristim svaku priliku kad komuniciram pozvati naše sugrađane i sugrađanke koji čitaju ili gledaju ove priloge da ako vide beskućnika na ulici za kojeg misle da je u potrebi, da ga upute ili na Gradsko društvo Crvenog križa Zagreb ili na Caritas, da, ili da dođe evo ovdje u Vukovarsku 235. Jasno da uobičajeni kanali komunikacije nisu dovoljni, ali trudimo se i tradicionalno i digitalno, ali ovako nekako i putem usmene riječi i preporuke doći do svakoga, jer znamo da su zapravo beskućnici u najnepovoljnijem položaju i često posve zanemareni i nevidljivi. Pa dakle, mi brinemo za beskućnike u prihvatilištu, za beskućnike koje vodimo u Velikoj Kosnici. To razlika između recimo ovog prostora sad ovdje i tog prihvatilišta je upravo u tome što je ovo zapravo za noćenje. Oni mogu ovdje prenoćiti, a prihvatilište je mjesto gdje oni zapravo mogu boraviti 24 sata dnevno i gdje imaju osigurana tri obroka, gdje imaju osiguranu medicinsku i psihosocijalnu pomoć, pranje odjeće, imaju nekakve radionice, znači mogu se i socijalno uključiti i družiti, tako da u principu evo, prihvatilište za beskućnike u Velikoj Kosnici, prostora ima, mjesta ima i dobrodošli su svi koji su u potrebi i svi kojima je posebno u ovo vrijeme sada hladno. I oni koji dođu ovdje, evo ovdje kapacitet nekakvih 15 mjesta, međutim ako se taj kapacitet i popuni, oni svakako će biti zbrinuti, naši kolege će biti ovdje tijekom cijele noći će biti dežurstva i oni će ih prebaciti evo, do Velike Kosnice ili do Sesveta gdje se također nalazi prihvatilište Caritasovo.